nekoliko grupa i pojedinaca, ovo podcrtavam, dakle ne protestanti, nego nekoliko agresivnih grupa i pojedinaca su zasuli kamenjem policijske službenike staklenim bocama, pirotehničkim sredstvima i naši policijski službenici su, ne koristeći silu, nego posebnim poretkom, kordonom, odbili taj napad. Međutim, napad se nastavio i rezultat toga jesu 144 povrijeđena policijska službenika. Od tih 144 povrijeđenih, 132 su zadobili lahke tjelesne povrede, dok je 12 teško povrijeđeno i 6 je zadržano na daljem liječenju u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu i Općoj bolnici primarius dr. Abdullah Nakaš. Osim toga, znatno je oštećeno 3 naša motorna vozila i polomljeno je dosta opreme koju nose i koriste policijski službenici. Dakle, kamenjem, palicama, razbijane su kacige, štitovi, viziri i oprema koja štiti zglobove i noge na policijskim službenicima. Naši policijski službenici su dakle postupili što je moguće, dakle korektnije, profesionalnije, sa što manje sile i odbili su te napade, međutim određeni huligani, možemo slobodno reći, su nakon toga zapalili zgradu vlade kantona Sarajevo, zatim zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine kao ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Vozila koja su bila u neposrednoj blizini tih zgrada također su zapaljena. O svim ovim događajima obavijestili smo kantonalno tužilaštvo u Sarajevu i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, čiji tužitelji danas evo na licu mjesta rukovode uviđanjem radnjama koje obavljaju naši policijski službenici. Tokom i nakon protesta naši policijski službenici su slobode lišili 37 osoba izgrednika, od kojih su 6 maloljetni. Tokom današnjeg dana nad njima se vrši kriminalistička obrada i u suradnji sa tužiteljstvom poduzet ćemo dalje mjere. Također treba napomenuti dakle da su osobe koje se bave krivičnim djelima vjerovatno planirale da će biti u potpunosti zaokupljeni ovim protestima, pa su na nekoliko mjesta u gradu izvršile razbojništva i krađe u poslovne i trgovinske objekte, a značajno je napomenuti da su policijski službenici Odjeljenja za borbu protiv zloupotrebe droga jučer pronašli kod 3 osobe 12 kg spida, nešto oružja i municije. Te 3 osobe su lišene slobode i nad njima se nas vrši kriminalistička obrada i uz konsultacije s tužiocem poduzet ćemo dalje mjere.